Evo Isus pita učenike, danas pita mene i tebe. Tko je on za me i za te? A možemo i ovako postaviti pitanje. Tko smo mi za njega? U smislu, vi znate da je u njegovo vrijeme dok je zemljom hodio imao raznih vrsta ljudi oko sebe. Od onih koji su mu bili vjerni, slijedili ga, do onih koji su ga izdali, preko onih koji su ga špionirali, preko onih koji su tili s njime pametovat, raspravljat. I zato je on postavio ovo pitanje, tko sam ja za te? Sad mi možemo na ovaj, na onaj način sebi odgovore davat. Ali ima odgovor jezika, ima odgovor srca, ima odgovor Duha Svetoga. Ovdje vidimo kako Isus hvali Petra, jer ti to ne objavi tvoje tijelo, ti sam o sebe, nego Duh ti reče da tako kažeš. Ali znamo mi kako je Petar u svome tijelu malo drugačije gledao na stvari. Kad je Isusa odvraćao od križa njegova, kad ga je zatajio, premda je priznao vjeru. Ali znamo što Isus rekao, kada sila Duha Svetoga siđe, onda će vas ona poučiti u istini. I znamo, nakon uskrsnuća, nakon silaska Duha Svetoga, Petar postaje sasvim nešto drugo nego što je bio. Postaje ova stijena o kojoj Isus govori. I ta stijena ne sastoji se u tome da bi on bio iznad drugih apostola. Jer je Isus rekao, među vama toga neće biti. Nego naime na toj vjeri, na tom priznanju Isusa kao Boga. I ta vjera, to je ono što Sotona ne može nadvladat. A sve ostalo krši se. Samo čvrsta vjera u Isusa kao Sina Božjega, kao Boga našega, ona ostaje, ona nadvladava sve. Vi ste vidjeli i čuli kako Bog okolicu izdaleka poznaje, upravo smo to čitali. Okoli ljudi i umišljeni ljudi u sebi nemaju Božjega duha. Ono što Bog voli je poniznost. Ono što Bog voli je poslušnost glasu njegovu, ne glasu ljudi i pametovanju ljudi, nego glasu Boga Svevišnjega, njegovu nauku. A on je poučio, ako ja, gospodar, ponizujem se, vama perem noge, primjer vam dajem, tako i vi morate biti oni koji služe, a ne koji vladaju i upravljaju. I mnogi upravo izokreću sve to Isusovo, naglavačke stavljaju i serviraju kao da je to Božja volja. Ne može biti Božja volja nešto što se suprotstavlja Božjoj volji, Božjoj riječi, Božjem nauku. Ima jedna zgodica, kažu, dvojica imoćana u lovu bili i sada medvjed pojavi se iznenada. Kad jedan od njih poče se izuvat, ovo je li što se izuvaš? Kaže da mogu brže trčat. Pa zar ti misliš da ćeš bos biti brži od medvjeda? Kaže, neću od medvjeda, ali hoću od tebe. E, ova zgodica govori kako ne valja postupat. Jer ovdje kad čovjek misli na sebe i spreman žrtovati sve druge samo da bi sebe spasio, to je suprotno onom Isusovu nauku da moramo drugog voliti kao sebe i više nego sebe. U tome je to. Ne može netko
Boga voljet, ljubeći sebe i svoj život. Jer takav, kako Isus reče, izgubit će život. Onaj koji ljubi Boga, ljubi pravdu, ljubi istinu, koji je spreman sebe žrtvovati za druge, taj postupa onako kako Isus je rekao, veće ljubavi nema od one da netko svoj život položi za svog brata. Dakle, uvijek na svoju štetu, ako već treba šteta se dogoditi, a ne na štetu drugoga. Ovi koji drugima štetu čine, to su tako ugodni i lijepi ljudi. Riječi njihove su ko med. Ti kad si s njima u društvu, samo im se možeš divit, ali prepredeni. Riječi i pretvaranje jedno, a život i stvarnost im je sasvim druga. Tako lako obećaju, a obećanja svoja ne ispunjaju. Tako lako ljude prevare da ih prihvate kao prijatelje, a onda iskorištavaju. To je taj demonski duh prijevarni. Pretvara se u svjetlost, a u stvari je tama, i to gadna, duboka tama. Vidite, braćo i sestre, kad se postavlja pitanje šta je meni Isus, šta je tebi Isus, šta si ti spreman za svog Isusa uraditi, onda čovjek najbolje može odgovoriti ako se stavi u Isusov život kao da je on živio tada, pa postavi sebi pitanje da sam ja bio tada živ i da sam ga ja pratio kad je se ono njemu događalo. Kako bi ja postupio? Mene je to uvijek, stvarno uvijek kopkalo i uvijek sam tako razmišljao. Šta bi ja učinio da sam ja bio tamo među apostolima, među onim svijetom koji je Isusa pratio? Bi li ja pobjegao? Bi li ga ja zatajio? Bi li ja izrdavao? Kako bi se ja ponio? I u tom promišljanju najteži trenutak njegov je ostavljenost na križu. Bi li ja, da sam tada bio, možda visio skupa s njime na križu, jer bi toliko čvrsto uzanj stajao? Sada kaže čovjek bi, otkud ću ja znati šta bi bilo? I Petar je bio jak. Sve mi je poznato, ali postavljam to pitanje i postavljam to pitanje danas, gdje sam kad je moj Isus u pitanju. Hoću li ga ja lako zanijekat? Hoću li ja biti oprezan ono kad mi neko dođe i kaže, a znaš, Bog je jedan, svi smo mi isti. Je Bog jedan, a vjeruješ li ti u moga spasitelja Isusa? Omom spasitelju Isusu koplja su se lomila kad je on na zemlji bio. Omom spasitelju Isusu lome se i danas koplja. I sutra o njemu će se lomit koplja. Mene baš zanima upravo moj spasitelj Isus. A on me je poučio. Gdje on, tu je i Otac. Gdje on, tu je i Duh Sveti. I tu je cijelo nebo. I tako onda u tom promišljanju, razmišljanju, čovjek dolazi do nekih zaključaka. Čim počne razmišljati, tu je Duh Sveti koji će ga prosvjetliti, tu je Duh Sveti koji će ga usmjeriti i tu će čovjek dolazi do nekakvih zaključaka i odluka svojih životnih. Ko ono što ovo svjetovni ljudi u svom životu ono dođe prijelomno razdoblje, kada čovjek se, ono što kažu, odraste i posvjeti se i zna šta će od svog života učiniti. Tako i mi moramo znat šta od svog života činimo kad je u pitanju naša vjera, naše stajanje uz Boga našega, uz našeg spasitelja Isusa, uz služenju njemu, u odabiru njega za svoga Boga i u životu za njega, za Boga svoga. I zato ovaj upit Isusov, što kažeš, tko sam za tebe? Neka tvoje srce
dadne odgovor. Ali nemoj nimalo biti blag prema sebi. Prema drugome možeš biti blag i gledat kroz prste, ali prema sebi ne smiješ biti takav. Prema sebi moraš biti potpuno strog. I uvijek ono postavlja pitanje, ko zna, nikad se ponit. Čim se čovjek ponese, on je ovaj oholica kojega Bog prezire. Čim ti kažeš, i da sam ja bio, ja bi sigurno s njime na križu bio razapet. Ti si već pun siline nekakve u sebi. Otkud ti znaš šta bi bilo? Ali onda kažeš, o Ise moj, kako bi lipo bilo, kad bi bilo tako. To nije već tvrdnja ja bi to, nego želja. Tio bi tako. Bio bi najsretniji da sam ja mogao biti utjeha i nekako potpora tebi u tim najtežim trenucima života tvoga. A Isus je rekao, što činite najmanjem, meni činite. Pa i danas uvijek čovjek može ispraviti i popraviti tamo gdje je zakazao. Neka nas naš Isus vodi putem spasenja i neka ne dopusti da nas išta u ovom svijetu od njega rastavi. Amen.